Ja sam Iva Burđelez i predstavljam Cavtat na ovogodišnjoj Konoviziji. Na Konoviziji sam jer volim pjevat i volim cavtat. Pitala sam ChatGPT za sebe, ali nije znala ko sam. Najneugodnije što sam pitala ChatGPT jest je li zna tko sam ja. Pa radije bi da moj nastup podcjenjuje neko iz susjednog mjesta. Zato što će susjed možda nekad kad vidi da nastupam negdje, ako mu se svidi izvedba, doći poslušati me što umjetna inteligencija neće. Ako ne pobjedim, svi su krivi. I žiri, i publika, i susjedno mjesto. Pa izgovor ako ne prođe dobro, nisam razmišljala o tome, ali vjerujem da će familija biti kreativna. Najgora stvar koja mi se može dogoditi na pozornici, pa ima ih dosta, ali nekako se nadam da neće ništa biti tako strašno da ne mogu nastaviti. Planiram ovo odraditi bez stresa, nekako ni komentari, ni nastup, mislim da neće predstavljati stres. Gledajte Konoviziju i navijajte za mene i zapratite me na Instagramu.